Znači sve si snimio. Bok svima. Današnja tema je strategija demografske revitalizacije Hrvatske, koja se danas ovdje i raspravlja. Mi ćemo iznijeti naša viđenja, dakle koje bi mjere trebale biti uključene u nju, a nažalost nisu, ali isto tako ukazati na to kako je zapravo se kroz analizu koju imamo u ovoj strategiji HDZ zapravo pokazao da sve ono što govorimo već godinama da su ključni problemi demografske politike u Hrvatskoj, sada zapravo to i kroz ovaj dokument koji smo dobili i na neki način priznali, pa nam se sve čini kao da su zaista stručnjaci pisali ovu strategiju, a da niko u Vladi je nije pročitao prije nego je došla na Sabor. Ali daću riječ svom kolegi Marinu Živkoviću, koji je inače koordinator izrade izbornog programa Možemo za područje stanovanja i za mlade, koji će istaknuti neke ključne stvari koje se tiču problema koji uzrokuje ovakav negativni demografski trend u Hrvatskoj, ali isto tako što mi vidimo